Hrvati su od davnih vremena narod selilaca i putnika. Otkako smo u 7. stoljeću došli na za nas sveto tlo naše domovine, nismo prestali putovati. Sukobi su mijenjali granice, kraljevstva i carstva su dolazila i prolazila, države su se stvarale i nastajale, a jedino je trajnom ostala ova bremenita stvarnost našeg identiteta. Mi Hrvati putnici smo kroz stoljeća, prostore, sustave i civilizacije. Vremena i konteksti su se dakle mijenjali, a povijest je pričala svoje priče, čuvajući od zaborava naše narodno osjećanje u riječi, pjesmi, plesu i molitvi. Sve ono što danas jesmo i sve ono što smo kroz povijest bili, utkano je ne samo u dlan naše ruke ili otisak našega prsta, nego još više u obrise naše duše i u živodajnu snagu našega imena. Kada se u tišini prošapuće hrvatsko ime, dvoranama naše duše odjekuje 14 stoljeća žrtve i znoja, ljubavi i vjere, nadanja i snova, suza i krvi. U tih 14 stoljeća skupljena su tolika iskustva očeva i majki, djedova i baka, mladih i starih. Koračajući u nepreglednoj koloni putnika i iseljenika, oko sebe gledamo tolike priče znanih i neznanih junaka. Priče su to o ljubavi i nadi, vjeri i odanosti. Te priče u sebi kriju snagu. One su životne, tople i ljudske. U njima se nadahnuće dijeli u izobilju. Neke od njih traju kraće, neke duže, a ono što im je zajedničko je da pripadaju nama. Ovo je jedna takva priča. Puno svima nada u tuđini, žrtva sveta vjeri domovini, ko Krist na križu Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac, ko Krist na križu, Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac. Hrvatska škola u Chicagu je upravo to činila, da vas učini da ste dio zajednice, da ste dio tradicije, da ste dio jezika i da ste dio Hrvata koji putuju stoljećima. Chicago, taj američki velegrad smješten na jugozapadnim obalama jezera Michigan na američkom srednjem zapadu, odavna je dom hrvatskih iseljenika. Koncem 19. i početkom 20. stoljeća u Chicago je pristizao velik broj Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine ili iz drugih dijelova Amerike. Sve do 1912. godine u gradu su bile samo dvije hrvatske župe, Rimokatolička uznesenja Marijina na 60. ulici i Marshfield Avenue, osnovana godine 1900. i Grkokatolička Svetog Petra i Pavla na South Central Park Avenue, osnovana 1905. U središnjem i južnom dijelu Chicaga, gdje je bilo najviše Hrvata, još nije bilo hrvatske župe. Osobito je velika bila hrvatska kolonija u predjelu grada koji se naziva Bridgeport, tik u samo gradsko središte. Ta je kolonija bila sastavljena od hrvatskih useljenika sa svih strana domovine, a najbrojniji su bili Hrvati iz Dalmacije. Ova je hrvatska kolonija godine 1906. započela hrvatsko slavlje Velike Gospe kao izraz svoje vjere i svojeg narodnog identiteta. Bio je to i način da se lokalnom biskupu dokaže da im je uistinu potreban hrvatski svećenik i hrvatska župa. Čikaški nadbiskup Jacob Edward Quigley pisao je tako na Svetu stolicu u Rim da mu providi hrvatskog svećenika koji bi se brinuo za brojne hrvatske katolike u tom dijelu grada. Posredovanjem generala Franjevačkog reda poslan je u svibnju godine 1912. Franjevac fra Leon Medić, član Hrvatske dalmatinske provincije Svetog Jeronima. Mislim da je bilo nas možda jedno 5000 ljudi i prije nego je naša župa postala
mi smo upotrebljavali slovansku župu Svetega Ivana Nepomuka, zato što je ipak donekle slična nama, je li? Pokojni fra Leon Medić, naš prvi župnik, došao je, stigao je iz kraja i nastojao je skupiti narod da bi počeli našu župu. Naša župa, dakle, je počela službeno 1912. Moj pokojni otac je bio već ovdje u Čikagi u ta doba. Dakle, on je bio među prvim članovima naše župe. To mi je čast. The all Croatians that lived in Bridgeport were extremely dedicated to their church and to their Croatian heritage. I mean, you couldn't ask for anything more. Everybody had to learn how to pray and say the name of the Father and the Son. Even though we were third generation, you had to learn how to bless yourself and say a Hail Mary in Croatian. Ja se sjećam još kao mladić, naša crkva bi bila na pučkoj misiji u ona doba u 10 sati. Bila bi prepuna. Da je neka svetkovina bila, ne samo da bi crkva bila prepuna, već da pače bili bi na stepenicama na vani, jer nije bilo dovoljno mjesta. Odmah po utemeljenju župe, fra Leon se usredotočio na organiziranje pastorala. Oni njegovi nasljednici kroz sljedećih su nekoliko desetljeća krstili tisuće djece, vjenčali tisuće parova, a na vječni počinak poslali stotine pokojnika. Godine 1922. u župi je osnovana i katolička škola koju su vodile časne sestre klanjateljice krvi Kristove, koje su u Chicago došle iz Banja Luke. Ova škola bila je i do danas ostala mjesto obrazovanja i odgoja brojne hrvatske i katoličke djece u Chicagu. Kroz svojih prvih nekoliko desetljeća ona je bila isključivo za djecu hrvatskih roditelja. Ipak s vremenom su školu počeli pohađati učenici drugih narodnosti i tako je to do današnjeg dana. In 1922, when the school was founded and opened, Croatian became part of the regular curriculum of the school. The early immigrants wanted their children to be proficient in Croatian reading and writing, not only in speaking. So it was an easy transition because the nuns were of Croatian heritage. So from 1922 to the early 50s, Croatian was taught every day in school. But not only the language, not only the reading and the writing, also Croatian singing, national songs and religious song, and especially prayers in Croatian. Chicago pamti nekoliko valova useljavanja. Najbrojniji je svakako bio taj prvi koji je i doveo do osnutka Hrvatske župe Svetog Jeronima. Drugi veći val uslijedio je netom poslije Drugog svjetskog rata i blajburške tragedije hrvatskog naroda, kada su u Chicago došle brojne hrvatske izbjegličke obitelji. Uz ovu skupinu se veže i onaj veliki iseljenički val koji je započeo krajem 60. godina 20. stoljeća i nastavio se kroz sljedećih 10 godina. I jedni i drugi u Chicago su dolazili bježeći od nemilog komunizma koji je bio vladao okupiranom domovinom. When I was a child in grammar school, I remember we had some children come in from Croatia. I remember they didn't speak English and but it was absolutely fine. I think the nuns who were in charge of us at that time made us feel that we were very lucky to have somebody from another country come in. To bi naši intelektualci u emigraciji, recimo, i Hrvatska revija, i studija Kroatika, i Nova Hrvatska, i ja ne znam, bio je i Sadeksela, je Fra Dominik Mandić, ja znam u tomu, hrvatski razgovor o slobodi počeli su. Na početku 1970. Hrvatska zajednica u Chicagu prštala je od snage, ideja i energije. Brojne mlade obitelji naselile su Hrvatsku župu Svetog Jeronima. Svakog je vikenda na Veni i Princeton bilo svečano, a ulica je bila puna ljudi. Vjenčanja, krštenja, piknici i hrvatske zabave bili su redoviti ritam u ovoj hrvatskoj zajednici. Sve je pucalo od života. Pa Hrvatska crkva Svetog Jeronima mi znači puno toga. To je naš dom, to je naša duša, to je ono oko čega se sve vrti u našem svakidašnjem životu. Znači, to je ono gdje mi živimo i gdje postojimo. U to vrijeme, 1970. jugokomunistička propaganda nije prestajala svijet trovati lažima o hrvatskim iseljenicima.
predstavljalo ih se kao radikalne nacionaliste i štovatelje fašizma. Istovremeno se zbog straha od istine njihovu djecu pokušavalo odvući iz hrvatske zajednice koristeći sva moguća sredstva. Hrvati su stari narod, stari iseljenički narod hrvatske zajednice. U Americi postoje još s kraja 19. stoljeća. Prve hrvatske organizirane župe su negdje s prijelaza na 19. na 20. stoljeće. I ova naša župa je jedna od onih starih župa. Međutim, nisu sve hrvatske generacije iseljenika razumijevale ono što se u hrvatskoj domovini događalo u vremenu nakon Drugog svjetskog rata. Ova nova grupa iseljenika koja je došla u tome periodu 60-ih, 70-ih većinom je jako dobro razumjela što se događa i kako je to živjeti pod jugokomunističkom čizmom. Bilo je uistinu vrijedno da su ti ljudi, tih godina, osnovali jednu zajednicu, jednu školu, jednu organizaciju koja se nikome nije ispričavala zato što je Hrvatska, zato što želi slobodnu, samostalnu, neovisnu hrvatsku državu, koja želi da hrvatski narod bude sam na svome, koja želi da hrvatski narod sam upravlja svojom sudbinom. Nisu sve hrvatske organizacije, nisu sva hrvatska društva, nisu sve hrvatske zajednice u iseljeništvu tako razmišljale. Lijepo je znati i ponosan sam da mogu reći da je ova hrvatska župa i da je ova hrvatska zajednica oduvijek bila i ostala za samostalnu, slobodnu, neovisnu hrvatsku državu. Tih su godina diljem hrvatskog iseljeništva jugoslavenski konzulati počeli sponzorirati grupe i društva u koje se djecu privlačilo kulturnim sadržajima, potpuno odvojenim od životne realnosti razapete domovine. Učilo ih se pjesmama i plesovima ne njihovih roditelja, djedova i baka, nego običajima nekih drugih naroda. Želja je bila i u iseljeništvu stvoriti malu Jugoslaviju. Hrvatske se organizacije ovome suprotstavljale na razne načine. Brojni su se pojedinci i grupe udruživali kako bi svojoj djeci ponudili autentični hrvatski sadržaj. Kada sam ja došao u Chicago, onda sam se odmah uključio u ovu župu i onda smo bilo dosta mladi ljudi što su dolazili. I mi smo vidjeli za potrebu da treba jedno kulturno društvo da radi ovdje među Hrvatima, inače među svima. I onda nas jedno desetak sastalo se i rekli smo hoćemo na kulturnom polju raditi. Mi smo radili u tri sekcije. Bila je glumačka sekcija za dramu i za folklor i pjevanje. Burno. I tako smo se organizirali, napravili smo odbor koji i dali smo ime Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Zrinski Frankopan. Zašto Zrinski Frankopan? Jer smo približavala se 300 godina kako je Zrinski pogubljen. Osim kolo grupe Zrinski Frankopan u hrvatskoj zajednici u Chicagu, djelovale su i druge organizacije i društva. Fratri koji su početkom 1970. služili na hrvatskoj župi Svetog Jeronima prepoznali su ovaj trenutak. S jedne strane ta ogromna energija koju je posjedovala brojna i mlada iseljenička kolonija, a s druge strane realnost jugokomunističkih nastojanja potaknule su fra Marka Kozinu i fra Ivana Bradvicu na osnivanje hrvatske škole pri župi Svetog Jeronima u Chicagu godine 1973. Ja sam imala 10 godina kad sam bila u crkvi sa svojom obitelji i s oltara mogu ga i danas vidjeti fra Marka Kozinu pokojnog kako najavljuje da će se početi hrvatska škola. I moj tata pokojni je samo se okrenuo meni i rekao ideš. I to je to, to je gotova stvar. I tako je ostalo. In the mid-50s, Croatian was no longer taught in our school, but it was still part of the parish. In the late 50s and through the 60s, Croatian lessons were taught on Wednesday evenings at St. Jerome's at 7 o'clock. I attended in the 60s, and I can remember the teachers were sometimes our nuns, but at my time, the teachers were Jack and Sandra Šola, and they taught language. And big thing was to prepare us, who are now third generation,
for Christmas around the world at Science and Industry, I remember being like 10 years old and having to learn for the first time all the verses of Use Vreme Godišnje for Christmas around the world. And we also learned at that time on Saturdays, we would all go for kolo lessons. And the teacher was Elenka Šutalo Martinsic now. At the end of the 60s, they stopped teaching. What happened then is, because of the new immigrants that were coming in the 60s and 70s, our neighborhood was flooded with new Croatian immigrants, as well as the rest of the city of Chicago. They desired to have Croatian taught because now they were having families and children. Ja sam imao tu sreću da sam ja došao u Chicago sredinom 90-ih godina. Ta hrvatska škola osnovana 1973. godine, četvrte. Tako da sam imao evo, čast upoznati ljude od tih početaka. Od fra Marka Kozine, od fra Ivana Bradvice, od Karo Marasović, pokojne Ilinke Martinčić, ljudi koji su počeli školu od početka 70. godina, oni koji su bili u njoj aktivni 70. godina, 80. godina i 90. godina kad sam ja došao. To je bilo nekako povezivanje generacije upravo tih 90. godina i generacije, dakle, 25 godina. Sjećam se kad sam ja to slavio, kad sam tek stigao u Chicago i onda sve godine kasnije. Evo, gotovo polovicu od ovih 50 sam ja bio tamo. Nastanak hrvatske škole kardinal Stepinac pri župi Svetoga Jeronima treba staviti u nekakav povijesni kontekst. Dakle, radi se o kraju 1972. početku 1973. godine. To je vrijeme kada je u domovini propalo hrvatsko proljeće, kada je u hrvatskom iseljeništvu zavladala jedna velika, ja bih to rekao, čak možda i agonija, jedna velika depresija. Činilo se da se napokon nešto događa, da se nešto mijenja i sada je komunizam se činio jači nego ikada. I taj jedan vizionarski potez svećenika ovdje u župi Svetoga Jeronima i puka Božijega hrvatskoga naroda koji se okuplja u ovoj crkvi je uistinu bio, ja bih rekao to, biblijski, on je bio proročanski, on je navještavao da unatoč i ovoj novoj nesreći koja je zadesila naš narod, da je uistinu će se nešto dogoditi. Evo, mi možemo svojim zajedničkim nastojanjem nešto promijeniti. Netom nakon osnivanja škole trebalo je izabrati ime ovoj organizaciji. Činilo se prikladnim ime ovoj ustanovi dati po čovjeku, u čijem je liku i dijelu sjedinjena cijela povijest hrvatskog naroda 20. stoljeća. Škola je tako nazvana Hrvatska škola kardinal Stepinac. On je za nas bio taj simbol, znak otpora, ako ćemo reći, ali u dobrom smislu. Ne, on je, nije on vikao i galamio, kao što mnogi od nas to čine, eto, i ja sam jedan od tih, ali neka Bog pomogne i to. Ali da on svojim životom, svojim stavom, on je to mirno, odlučno odgovarao i živio i njemu nije ona, ja sam rekao, kapa na glavi bila glavna, nego je njemu srce radilo toliko da je on svojim riječima, svojim ponašanjem toliko volio taj narod i crkvu. Pa nama u iseljeništvu ime kardinal Stepinca znači jako mnogo. Pa ime kardinal Stepinca znači da mi nosimo njegove vrijednosti. A to je ljubav prema Bogu, ljubav prema svome hrvatskom narodu i ljubav prema svim drugim narodima. Pa u najtežim trenucima je kardinal Stepinac ostao istinit i vjeran svojim vrijednostima. Mislim, pomagao je onima u potrebi. Tako i naša dijaspora, kad su bila teška vremena u domovini, i mi smo pokazali našu velikodušnost. Kardinal Stepinac me znači puno jer nam je pokazao kako se voli Bog i domovina. Na prvom sastanku hrvatskih izvandomovinskih škola Amerike i Kanade u New Yorku 1974. Fra Ivan Bradvica u svom izvješću o radu Hrvatske škole Kardinal Stepinac u Chicagu iznosi kako je tada hrvatska škola, iako suočena s problemom knjiga i pomagala, imala već dobar rad.
On iznosi zanimljiv podatak kako je školarina tada, 1974. za jedno dijete iznosila $35, za dvoje djece iz iste obitelji $45, a za troje $50. Fra Ivan i fra Marko svojim su nastojanjima u tim početnim godinama uvelike odredili smjer kojim će hrvatska škola Kardinal Stepinac kročiti u budućnosti. Oni su, to se ja sjećam, volili svoj hrvatski narod. Radili su za taj narod, žrtvovali se i sve bi dali, jer uistinu i oni sami su volili tu našu hrvatsku domovinu, volili su svoju vjeru i uživali su u lijepoj našoj muzici, glazbi, jeziku, povijesti, vjeri. Tako da su oni u tom smislu planirali nešto, treba nešto s našim narodom, posebno Mađarijom, da im dademo neku priliku da nastavi se taj rad u našim zajednicama. U dokumentima Hrvatske škole iz toga vremena zapisana je svrha rada škole. Glavna je svrha škole učiti djecu hrvatski jezik, kulturu i povijest. Djeca također uče pjevati hrvatske pjesme i plesati hrvatska kola. Na različitim priredbama koje škola priređuje, djeca krasnoslove, čitaju štiva, pjevaju i plešu pred hrvatskim općinstvom. Priredbe su dobro posjećene i dobre su prigode da djeca pokažu što su naučila i da se vidi plod učiteljskih i roditeljskih nastojanja u ovome kulturnom radu. Moje najljepši sjećanje na hrvatsku školu kad smo bili u 8. razred. I gospodin Ivan Jurković je bio naš učitelj. I on je nešto je trebao izaći iz sobe u hodnik, a Ljubo Draženović lipo se popeo na stolicu, skinuo je sat, lipo promijenio sat i stavio jedan uru naprijed da prije nastava završi. I mi lipo svi sili su pomirili, vratio se gospodin Jurković, on počeo pričati nešto i pogledao da je sat nešto dobro nije u redu. I tako nas svi smo ovi, nisu bili baš, nije bilo ljut na nas, ali smo se smijali. Moj najdraži dio je bio da sam upoznala puno prijatelja i da sam dio hrvatske zajednice. Važno je znati odakle su tvoji korijeni. U hrvatskoj školi smo upoznali druge obitelji, stvorili prijatelje za cijeli život. Franjici su bili uporni, stalno su nas podržavali i učili da se isplati biti dio nečega lijepoga. Hrvatska škola je povezala generacije, dakle roditelji, djedovi i bake i djeca, jer su svi bili uključeni u hrvatsku školu. Tu smo upoznali ljude koji su nam postali kao dio obitelji i dijelili smo dobre i loše dane, posebno za vrijeme rata u domovini. Moja djeca su, kao i generacije prije, naučili voljeti svoj hrvatski identitet i biti ponosni na ono što jesu. Bez zajednice obitelj ne može opstati. Djeca su zavoljela Hrvatsku i svako ljeto posjećuju rodbinu i prijatelje koje su upoznali kroz godine. Nakon početnih koraka i organiziranja škole, valjalo je pristupiti organizaciji školskog sadržaja i pomagala za nastavu. Bilo je to vrijeme prije interneta i mnogih tehnoloških pomagala koja su nam danas poznata. Spremnost roditelja i žrtva za zajedničko dobro bili su ključni. Roditelji su bili oni koji su tih prvih godina stvarali sadržaje, krojili nošnje za priredbe i podučavali djecu. Nošnje nisu imali, pa smo odlučili mi sami to raditi. Mi smo tada odlučili da moramo se organizirati i početi praviti hrvatske nošnje. I onda smo mi radili nošnje. Tako da smo se mi po tome, ne samo što smo mi uspjevali pravili nošnje, mi smo se tako združili, da smo se toliko zbližili. I hrvatska škola, Kardinal Stepinac je nama poslala kao glavni dio i ova župa, glavni dio naših života. Prvi odbor
koji smo osnovali, što ja sam bila u njemu i što smo osnovali, to je bio Pavo Hrkać, Zdenka Varga. Pavo je bio predsjednik, Zdenka je bila blagajnica, a ja sam bila tajnica škole. Pavo Hrkać, naš predsjednik, on je bio žestoki radnik. On je šta god treba, on je tu. Bila sam učenica, učiteljica škole i roditelj od hrvatske škole i ne mogu zamisliti svoj život bez toga, jer je bilo od početka i do sada. Ja vjerujem da čovjek kao biće je bitak, biće koje traži pripadnost. Da mi svi želimo pripadati nekome, da želimo biti dio kruga ljudi koje volimo, kojima pripadamo. Evo, Hrvatska škola u Chicagu je upravo to činila, da vas učini da ste dio zajednice, da ste dio tradicije, da ste dio jezika i da ste dio Hrvata koji putuju stoljećima. Ja to ljudima kažem, ja sam jako star čovjek, mi smo jako stari ljudi, mi stoljećima putujemo. I čast je biti dio tog puta i te tradicije i te ljubavi. Zato su hrvatske škole, ne samo Kardinal Stepinac u Chicagu, nego hrvatske škole općenito u dijaspori su imale upravo taj posao, tu zadaću, sačuvati ljude u tom krugu ljubavi. Godine 1974. osnovan je HISCHAK, krovna organizacija hrvatskih iseljeničkih škola Amerike i Kanade, a godine 1975. hrvatski su Franjevci u Chicagu osnovali Hrvatski etnički institut. Upravo su ove dvije institucije bile ključne u pisanju i izdavanju udžbenika, radnih listova i drugih sadržaja kojima su se služile hrvatske škole tih godina. Sav je taj sadržaj pak tiskan u Hrvatskoj Franjevačkoj tiskari u Chicagu, koji su fratri osnovali 1946. s ciljem pronošenja vjerske i narodne istine među našim narodom u domovini i po iseljeništvu. I tu su bili zaista naši fratri i ostali svećenici koji su djelovali skupa s civilima, pravi vizionari da narod okupe, da ga sačuvaju i da ga drže zajedno. A držati ga zajedno jest najbolji način, a koji se drži oko vrednota. Naš pokojni fra Ljubo Krasić skupa sa svojim suradnicima, sa Antom Beljom, sa Vinkom Grubišićem, je osnovao hrvatske škole iseljeničke, škole Amerike, Kanade i Australije koje su bile povezane. Pravili su udžbenike za djecu. Naša tiskara u Chicagu je tiskala neke od tih, koliko je bilo moguće. Dijelilo se po župama i zaista je to bilo značajni rad očuvanja i zajedništva, očuvanja baštine i očuvanja jezika kod djece. Fratri su uvijek bili vodeći u svim prilikama u školi i u hrvatskim zajednicama. Uvijek su bili zvijezda vodilja. Mi smo sretni da smo ih imali u svojoj sredini. Bez njih ništa ne bi bilo kao što je s njima. Ako ne bijaše naših hrvatskih fratara i neki popova u ranim danima, ali uglavnom naši hrvatski fratri, Franjevci, da ne bijaše njih, uopće ne bi bilo smisla govoriti o Hrvatima ovdje u Americi. Ko bi znao za nas? Mi uopće ne bi postojali kao etnička grupa. 70. i 80. godine 20. stoljeća u hrvatskoj iseljeničkoj zbilji u Sjedinjenim Američkim Državama bile su vrijeme visokih tenzija i brojnih političkih podmetanja zloglasne UDBA-e. Željelo se unijeti nemir i zavaditi zajednice kojih se komunistički režim pribojavao. Hrvatski iseljenici na sve su ovo odgovarali čvrstim stavom i ustrajnom borbom. I kada među njima nije postojalo unutarnje jedinstvo, temeljni princip je ostao zajednički. Hrvatska domovina mora biti slobodna, neovisna i demokratska.
a djecu se mora učiti istina o razapetoj domovini. Hrvatska škola 80. godina je imala za cilj naučiti djecu pisat, govoriti i mnoge druge predmete. Ali u isto vrijeme mi smo imali cilj naučiti djecu istinu, jer se širila loše vijesti po Americi o Hrvatskoj, zahvaljujući jugoslavenskoj propagandi i američkoj vladi koja je bila, Jugoslavija bila miljenik. So, mi smo na tome nastojali naučiti djecu što smo najbolje znali i umjeli, što je u stvari prava istina. Rad Hrvatske škole 1980-ih je uvelike obilježio jedan fratar. Fra Hrvoslav Ban, hrvatski Franjevac pjesnik, književnik i politički iseljenik, kroz te godine intenzivno radio s Hrvatskom školom, predajući jezik, organizirajući programe, a na osobit način pišući dramske komade, recitale i druge sadržaje za nezaboravne priredbe za Božić i Majčin dan. Ušlo je to da najstariji đaci, đaci četvrte skupine, prirede sami nešto za Božić kao i za Majčin dan, da nešto napišu što će vam onda pročitati. Ovoga puta to su molitve za domovinu. Svako je na svoj način izrazio što će za Božić moliti na korist i na sreću svoje domovine Hrvatske. Tih su godina hrvatski iseljenici svojom ustrajnošću učinili da se vatra na ognjištu hrvatske slobode ne ugasi. Među njima mnogi nisu mogli posjetiti Hrvatsku kroz cijelo vrijeme jugokomunističke torture. Tako je njihova osobna priča postala dijelom zajedničke narodne priče. Odatle je velika motivacija hrvatskog iseljeništva. Brojni prosvjedi, demonstracije i druge aktivnosti omogućile su ideji o neovisnoj Hrvatskoj da preživi vrijeme tame i odsustva nade. U svem ovome sudjelovala je Hrvatska škola Kardinal Stepinac, kao i druge hrvatske organizacije i društva. Kad je došlo do toga da se počne, kad se je počelo raditi na samostalnoj državi Hrvatskoj, normalno da su bili svi uključeni u razne proteste, u demonstracije. Išlo se čak u Washington. Kraj 80-ih donio je novi polet i nadu u borbi za hrvatsku slobodu. Osjećao se kraj jugokomunističke tvorevine i mirisi slobode bili su izvor novoprobuđene nade o slobodnoj domovini. Međutim, put do slobode nije bio tako jednostavan. Nametnuti rat i velikosrpska agresija na napadnutu domovinu još jednom je zbila redove hrvatskog iseljeništva. Tih se godina disalo zajedno. I oni koji su kroz dugi niz godina rješenje hrvatskog pitanja vidjeli na različite načine, sada su zajedno djelovali. Hrvatska škola je ponosna da su njezini učenici sudjelovali u obrani napadnute domovine na dva najvažnija bojišta, u ratnim rovovima 1990-ih i pred Međunarodnim sudom u Den Hagu. Naša hrvatska škola, kao jedna, eto mogla bi reći jedna mala, ali je ipak velika, dala za Hrvatsku prve učenike svoje, koji su postali išli braniti Hrvatsku u Hrvatsku i boriti se za nju. A ne samo to, nego su dali jednog velikog odvjetnika Luku Mišetića da brani našu Hrvatsku u Hagu. Dobio sam ja poziv da hoću doći pomoć Hrvatsku zbog, završio sam politički nauk, europsko studije, sam studirao istočnu Europu. Ja sam, ok, moj roditelj bi bilo njima čudno da nisam spreman za to što ću ja raditi tamo, početi ono, sa narod kad sam rođen ovdje, kako veze imam ja. Otišao sam dobrovoljno i u početak sam radio kao provoditelj ovi novinari, CNN, BBC, ITN. I kako sam radio ti dva tjedna, vidio sam naše ratište, vidio sam da živim povijest. I ono, to me
tako nešto povuklo. I tako sam odlučio biti hrvatski vojnik. Nakon nekoliko godina domovinskog rata, škola je ušla u jednu novu dionicu svoje povijesti. Ratne strahote donijele su novo zajedništvo i škola je 1990. U svoje krilo primila brojne nove obitelji. Tih godina zaslugama ponajviše fra Joze Grbeša, dio ulice na aveniji Princeton, na kojoj se nalazi crkva Svetoga Jeronima, počasno je dobila naziv kardinal Stepinac. Bio je veliki zanos. Djeca su, sve više djece je dolazilo u hrvatsku školu da uči jezik, da uči povijest, da uči svoje plesove, hrvatska kola, da se uči tamborica. I tako je baš tih godina, poslije 95. je krenulo i puno smo dobili mlade djece koja su bila zainteresirana. Roditelji su redovito dovodili ih u subotom u hrvatsku školu, na plesove, srijedom. Hrvatska škola kardinal Stepinac je još od svojih početaka imala jako puno članova koji su bili Hrvati rođeni u Americi. Ali upravo se tih ratnih i poratnih godina uvelike radilo na okupljanju i starijih generacija hrvatskih iseljenika u rad hrvatske škole. Brojni od njih ne poznaju hrvatski jezik jako dobro, ali u sebi nose hrvatski duh i hrvatsko ime. Tako je to do danas. I'm the fourth generation parishioner here at Sveti Jeronima, and my Croatian isn't that good, but ja volim Hrvatsko. Vojno-redarstvenom operacijom Oluja završen je pobjednički rat u Republici Hrvatskoj. Još za vrijeme rata počelo se razmišljati o posjeti slobodnoj domovini kada to prilike dozvole. Vodstvo hrvatske škole kardinal Stepinac, Franjevci i roditelji nisu pak dugo čekali. Već 1996. po prvi puta srednjoškolska grupa Klub Stepinac, osnovana kao nastavak hrvatske škole, je gostovala u Zagrebu na međunarodnoj smotri folklora. Doći u slobodnu Hrvatsku, to je bilo nešto iznad ikakvih očekivanja. Iako smo uvijek živjeli u nadi. A posebno mogu reći za našu grupu kardinal Stepinac, koja je nastupala širom Kanade i Amerike, je ovo bio vrhunac, jer smo bili pozvani na međunarodnu smotru folklora u Zagrebu, gdje su oni nastupali na trgu Bana Jelačića. Od svih posjeta koje smo imali prilike to učiniti, najvažnija posjeta našeg kluba Stepinca bilo je mjesto Krašiću, odakle je kardinal Stepinac potekao i gdje je djelovao, i to je bilo nešto nemoguće. I ujedno da naglasim to da jedna obitelj koja je iz Krašića, a to su Šimotići, su nas dočekali prekrasno tamo i imali smo krasnu zabavu. I was very proud of our school when we went to Croatia for the first time after the war and appeared in the festival in Zagreb. And let me tell you something, no school got the cheers when we marched through the streets of Zagreb like Saint Jerome. And it was definitely attributed to the fact that the name of our school was Cardinal Stepinac. I mean, people were yelling and screaming for us. That I do remember. Sjećam se da je to bio prvi put da smo došli u slobodnu Hrvatsku, a ne bivšu državu. Tad smo osjetili da se ta čežnja Hrvata ostvarila i grb koji je uvijek bio dio nas je konačno bio vidljiv i slobodan u Hrvatskoj. Slobodno nastupati i pjevati hrvatske pjesme po Zagrebu, Šibeniku, Đakovu, Bosni i Hercegovini i tako dalje, bilo nam je fantastično. S putovanjima u Hrvatsku nastavilo se i kasnije. Svake 4 godine hrvatska škola tako putuje u posjet domovini. Sva djeca koja redovito pohađaju srednjoškolski program, pjesme, plesa i tamburice, tako imaju priliku jednom kroz vrijeme srednje škole putovati u Hrvatsku. To je na osobit način mjesto u kojem se grade prijateljstva i stvaraju odnosi koji traju za cijeli život. Ja sam imao prilike i sreće putovati s njima 2016. godine i obišli smo jedan dobar dio Hrvatske. Tamo smo sudjelovali na različitim smotrama folklora. Obišli smo istok Hrvatske, Vukovar. Doživjeli su dosta dramatično sve ono što se tamo moglo vidjeti. Naravno, bili smo u centru Zagreba. U to vrijeme bilo evropsko nogometno prvenstvo. Bilo je uzbudljivo biti u Zagrebu u to vrijeme zajedno s njima.
zapamtit ću hrvatsku školu, sve te osobe što sam se sprijateljio s njim kroz te godine. To smo i postali najbolje prijatelje divere u svatovima i kumovi. Hrvatska škola mi je dala osjećaj hrvatskog identiteta, iako živim daleko izvan Hrvatske. I dolazeći svake subote u hrvatsku školu, učeći jezik, povijest, kulturu, dalo mi je osjećaj kao da pripadam. Nadam se da naša hrvatska škola bude još i jača u budućnosti i da svi mi koji smo prošli kroz hrvatsku školu ovdje u Chicagu, da svoju djecu donesemo jednog dana i da svi pomažemo da škola bude tako dobra kako već je. Posebnost hrvatske škole Kardinal Stepinac je obiteljska povezanost. Hrvatskoj školi pripadaju generacije. Škola je mjesto gdje se obitelji stvaraju i gdje se ljudi vraćaju. One prve generacije učenika i roditelja hrvatske škole sada svoju djecu i unučad dovode u župu Svetog Jeronima subotom ujutro za hrvatsku školu i nedjeljom ujutro na misu. Nastavili smo dolaziti u ovu sredinu jer to je nešto što nas je približavalo, držalo zajedno. A možda nekada nije baš bilo najjednostavnije, svi znamo da je u Chicagu promet jako zauzet, ali to je jedna stvar bila dolaziti ovdje i družiti se sa hrvatskim narodom, sa hrvatskom djecom, hrvatskim obiteljima i osjećati se ugodno. Pa ne samo da sam znao ili naučio hrvatski kulturi, to sve, ali društvo ovdje, ne samo u hrvatsku školu, ali u crkvu svaku nedlju. Upoznaš obitelji, drugi ljudi, to sve. I onda isto kad si mlađi i malo odrasle, onda upoznaš, na primjer, cure i to sve. I kad dođe vrijeme da odbere ženu i to sve, ovdje sam ja upoznao svoju ženu, Milku. I što je bilo bitno meni, ne samo da sam znao nju i njezinu obitelj i kako su fini i tako dalje, ali da je ona isto prošla kroz sve te trenutke, hrvatsku školu i tako dalje. I čak onda o taj kultur što ima, što je meni važno, saznao sam da je i njome važno isto. I to je bitno da imamo kao korijen, temelj, da možemo osvojiti svoju obitelj. Dovodim svoju djecu u hrvatsku školu jer želim da oni dožive istu ljubav prema hrvatskom narodu, kulturi i njihovim običajima, kao što sam i ja doživjela. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Koliko to znači meni ta hrvatska škola i hrvatska zajednica, ja sam moju djecu ovdje počela dovoditi još 80-ih. A evo sad moj sin dovodi svoju djecu ovdje u hrvatsku školu. To je za mene, moju unučad, vidjeti u hrvatskoj školi, u hrvatskoj nošnji, stvarno jedan veliki uspjeh. Moja djeca su kroz školu ne samo naučila svirati tamburicu i plesati, nego su poslije i učili kolo i grupu. Od moje četvero djece, troje ih se vratilo doma. Hrvatska škola Kardinal Stepinac Chicago organizira tri velika događaja kroz redovitu školsku godinu. Božićnu priredbu, program za Stepinčevo i proslavu Majčinog dana. Uz ove velike događaje škola redovito sudjeluje u manjim i većim proslavama Hrvatske zajednice u Chicagu te organizira brojne programe za svoje učenike i obitelji koje pripadaju školi. Sve ovo pomaže onoj temeljnoj svrsi hrvatske škole, učenju jezika, kulture i usvajanju hrvatskog identiteta. Hrvatska škola mi je dala osjećaj identiteta s mojim hrvatskom baštini i u našu hrvaticu zajednicu u dijaspori. U hrvatskoj školi najviše sam volio te osjećaje zajedništva i prijateljstva i da sam dolazio svaka subota da učim hrvatski jezik. Na tom mladom
Moj najdraži uspomena je bio naš izlet u branje jabuka. Mi smo svi bili zajedno i bilo je baš zabava za nas. Ja volim plesati sa moj prijateljice na božićni program. Hrvatska škola je bila uključena u svim organizacijama, na primjer u Svetog Jerka, kad bila Velika Gospa, tu su sudjelovali. Onda kad smo imali hrvatski dani u gradu, na Deli Plaza. Učenici Hrvatske škole sudjeluju svake godine i na središnjem hrvatskom događaju u Chicagu, proslavi Velike Gospe, koja se već više od 115 godina organizira pri župi Svetog Jeronima. Velika Gospa je tradicionalno hrvatsko slavlje, dan kada su Hrvati Chicaga na osobit način ponosni na svoj identitet. Osobito je svečana bila proslava 100. godišnjice Velike Gospe 2006. godine, kada su mladi iz Hrvatske škole Kardinal Stepinac u procesiji hodili u sinjske alkare koji su za tu prigodu došli iz domovine. Hrvatska škola Karina Stepinac u Chicagu, jedna od najvećih hrvatskih škola u Americi, u našim hrvatskim zajednicama. I rekao bih da je posebna u tome što zahvaća ne samo djecu, nego i obitelji. I doista se nakon nekoliko godina dječje prisutnosti, prisutnosti te djece i mladih u hrvatskoj školi, doživi jedno izrastanje, jedna transformacija iz mladih ljudi koji su znatiželjni u mlade ljude koji postaju živi dio te zajednice. Evo, jedan lijepi primjer je proslava Velike Gospe, gdje se vidi sudjelovanje cijelih generacija obitelji, ne samo roditelja i djece, nego tu su djedovi, bake, rodbina. Šira obitelj postaje uključena u proslavu što Velike Gospe, koje je toliko draga i važna za cijelu širu zajednicu. Više od 115 godina proslave Hrvatske Velike Gospe, više od 110 godina Hrvatske župe Svetog Jeronima, više od 100 godina osnovne katoličke škole Svetog Jeronima i 5 desetljeća od utemeljenja i djelovanja Hrvatske škole Kardinal Stepinac. Hrvatska zajednica koja se okuplja u župi Svetog Jeronima ima na što biti ponosna. Povijest joj je duga i ispunjena pričama koje je nadahnjuju, a budućnost joj je svjetla dokle god oni koji u njoj žive s jednakom ljubavlju i žarom nastavljaju graditi zajedništvo koje život znači. To zajedništvo, prijeko potrebno našem narodu u domovini i u iseljeništvu, gradi se pak na vrijednostima koje ne prolaze, na vrijednostima koje traju, na vrijednostima koje su vječne. Imao sam priliku pronaći jednu fotografiju u arhivima naše župe koja me je uistinu obradovala i koja, ja mislim, na jedan lijepi način opisuje ono što Hrvatska škola znači i predstavlja našoj zajednici. Na fotografiji su dvije žene, Dubravka Ivančić i Tončika Mišetić. Tončika koja je bila među prvim učiteljima u Hrvatskoj školi, koja je našu djecu 70. godina pa na ovamo učila hrvatskim plesovima, i Dubravka Ivančić koja je aktualna učiteljica Hrvatske škole i kluba Stepinac koja našu djecu uči hrvatskim plesovima. I na toj fotografiji Dubravka hoda sa svojom učiteljicom Tončikom. Kroz ove dvije osobe, kroz ove dvije žene, kroz ove dvije obitelji i kroz tolike druge obitelji zapravo je ispričana priča Hrvatske škole Kardinal Stepinac. To je priča obiteljska, to je priča koja se prenosi iz generacije na generaciju. Hrvatska škola ponosno nosi Stepinčevo ime, a ime Stepinac obvezuje. Ono je ne samo temelj zdrave prošlosti, nego i snaga koja određuje budućnost. Zvati se Stepinčevo mladeži znači pripadati Bogu, crkvi i narodu. Ja zaista mislim da najveći čovjek 20. stoljeća, i ne samo Hrvata, već mu Hrvata, je Alojzije Stepinac. Ja sam evo nedavno imao prigodu pričati s nekim ljudima iz Rima u svezi njega, kada su postavljene određena pitanja. Zašto Stepinac? Mislim da svaki svetac ima jednu dimenziju po kojoj on je ona poznat.
Za mene Avojđe Stepinac je pozna po dimenziji istine. Istina jednako Bog. Ja mislim, ako sojedimo njega, ako odgajamo ljude u istini, onda postajemo Božji. Onda nam je jasno tko smo, kamo idemo, odakle dolazimo i kakve vrijednosti zastupamo. Ja sam došao jedan dan u nas u crkvu i vidio sam fra Jozo, on mi je otvorio vrata. Ja sam njega pitao, genije, što ti to čitaš? On govori, ima neki tekst od kardinalu Stepincu. Sam napravio, ja govorim, mogu li to vidjeti? On govori, kako ne možeš? I dao mi je. Ja sam se penjao za skaline. Kad sam došao gore, sjeo sam na stolicu i gledao sam tekst do kraja i uzeo sam gitaru i to je pjesma koju smo sada pjevali. To je dio mene, to je nešto nevjerovatno. Teško je izmjeriti značaj Hrvatske škole Kardinal Stepinac za hrvatsku zajednicu u Chicagu. Nikada do kraja nećemo znati doseg onoga što je vrijedni i zauzeti rad tolikih pojedinaca stvorio u ovoj velikoj hrvatskoj iseljeničkoj koloniji. Hrvatska škola Kardinal Stepinac Chicago dio je duge višestoljetne povijesti našega naroda. Ova je škola izraz dubokih čežnji i svetih ideala. Njezina nas priča oduševljava još jednom za ono što je bitno i poziva nas na žrtvu za ono što nam je zajedničko. Hrvatska škola Kardinal Stepinac znak je nade, kako u onim olovnim jugokomunističkim vremenima, zatim u vremenima ratova i stradanja, tako i danas, u vremenima kada sve postaje relativno. 5 desetljeća rada Hrvatske škole Kardinal Stepinac svjedoči da postoje stvarnosti od kojih se ne odstupa, da postoje vrijednosti od kojih se ne odustaje, da postoje položaj iz kojih se ne uzmiče, kako je to mudri čovjek kazao, a sve to za krš časni i slobodu zlatnu. Hvala svim ljudima, ne samo u Hrvatskoj školi Kardinal Stepinac, nego diljem dijaspore koji su još od 50. godina, 60. kad domovinca nije smjelo izgovoriti nego ime, čuvali to ime kao sveto. U crkvi Svetoga Jeronima nalaze se 2 bočna oltara, onaj Gospe Sinjske i blaženog kardinala Stepinca. U ove 2 slike utkane su tolike molitve naših ljudi koji su daleko od svojega doma, dom svoje duše pronašli u Hrvatskoj župi Svetog Jeronima i Hrvatskoj školi Kardinal Stepinac. Obje slike, svaka na svoj način, kutak su one zemaljske, ali i vječne domovine u dalekoj tuđini koja je počesto i pusta i gruba i hladna i nostalgijom ispunjena. Da Jozo Grbeš i Mario Romanović napravili su pjesmu u čast kardinala Stepinca Imenom te zove tvoj hrvatski narod. U jednom stihu te pjesme pjevamo ovako, da je kardinal Stepinac bio našem narodu nada u tuđini. I u istinu jest. I ova hrvatska škola kardinal Stepinac je upravo to, nada u tuđini. Nada u onom trenutku kada je osnivana, nada da će se domovina izboriti za svoju vlastitu slobodu, nada u onim najtežim trenucima kada je domovina bila raskidana, rastrgana, sa svih strana napadnuta i izdana, ali nada i u ovim trenucima da ćemo ono što radimo uistinu privesti ka potpunome izvršenju i nada da će ova lijepa tradicija, ova baština, ovo nasljeđe još dugo, dugo trajati i da će naš narod uistinu po zagovoru blaženog kardinala Stepinca i naše kraljice Hrvata imati dugu i blagoslovljenu budućnost. Bio čovjek ponos roda svoga, bio pastir puka hrvatskoga, nevin mučen,
po dušmanu kletu za slobodu i za vjeru svetu. Puno svima nada u tuđini, žrtva sveta vjeri domovini. Ko kris na križu, Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac. Ko kris na križu, Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac. Imenom te zove tvoj hrvatski narod, ti si njemu nada i smiraj će te slijedit, s tobom dušu krijepit, spominjate uvijek zemlje svaki kut. Ponos svima nada u tuđini, žrtva sveta vjeri domovini. Ko kris na križu, Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac. Ko kris na križu, Boži jedinac, vječno s nama, kardinal Stepinac. Imenom te zove tvoj hrvatski narod, ti si njemu nada i smiraj put. Uvijek će te slijedit, s tobom dušu krijepit, spominjate uvijek zemlje svaki kut. Imenom te zove tvoj hrvatski narod, ti si njemu nada i smiraj put. Uvijek će te slijedit, s tobom dušu krijepit, spominjate uvijek zemlje svaki kut. Spominjate uvijek zemlje.